Gospodine Jandroković, predsjedniče Sabora, puno vas je ljepše vidjeti u odijelu i kravati 21.7. nego da kačite slike u kupaćim gaćicama na plaži. Drago mi je da su kolege iz SDSS-a kako ovdje. Kako kome? Meni ne. Ovaj, ali dobro. Meni ne. Kontinuirano prepucavanje između HEP-a i vlade. A znamo da je odgovornost u jednoj osobi, onoj koja je stvorila ovaj sustav. A to je Andrej Plenković. Andrej Plenković je stvorio sustav, Andrej Plenković je omogućio i da se ukrade milijarda u INI i da se sada grabi plin za cent u HEP-u. Jer je to kontinuitet politike. Nikada u povijesti do sada se nije desilo da jedna bezidejna, slaba i bez politika oporba vapi da predsjednik države dođe na čelo oporbe, a on ih ostavi. I onda još više zaboli što je danas sa načelnikom općine iz redova HDZ-a. Kolega Marin Verčić prati događanja u Saboru. Evo, rasprava ulazi u 8. sat, vjerujem da ti je uz ove šale to prošlo ko za čas, da nisi ni osjetio, međutim uz te napade i šale. Nudili se zapravo i konstruktivna rješenja ili nekakvi zahtjevi za izlazak iz ove pravosudne krize koja traje već 7 tjedana, tako da ne znam što je smiješno. Saša, ovo bi izvanredna sjednica danas prema procjenama nekih trebala trajati do 3, možda 4 ujutro, tako da to apsolutno nije smiješno. Međutim, od samoga jutra saborski zastupnici uglavnom su se šalili. Recimo, jedan Hrvoje Zekanović koji sjedi u vladajućoj većini HDZ-ovoj, Andreja Plenkovića, je doveo u sabornicu jednog kartonskog Zorana Milanovića koji je sazvao ovu izvanrednu sjednicu. Ispod je imao natpis "Bojim se doći u Sabor jer se bojim replika". To je reakcija na to što je jučer Milanović rekao da neće nazočiti ovoj sjednici. Odnosno, nakon toga došao je i Zlatko Hasanbegović koji je donio jednu košarkašku loptu. To je isto zapravo šlagvort na ono što je jučer rekao Milanović, a to je da je kao saborskim zastupnicima postupio kao domar dobre volje. On je rekao, citiram, "Dao sam im ključ od dvorane, neka šutiraju na koš i neka se lijepo igraju da ništa ne razbiju". Naravno, kako je ta saborska rasprava ipak odmicala, bili su iz saborske većine HDZ-ove, recimo Josip Đakić koji je numerirao koliko je slučajeva na sudovima bilo uspješno riješeno u ovih 7 tjedana koliko traje taj štrajk, pa su mu na to odgovorili oporbeni zastupnici, prvo Nikola Grmoja iz Mosta, i rekao je da dobro, možda funkcionira za neke ljude koji imaju HDZ-ovu iskaznicu. Naime, znamo da je riješen bio problem ministra obrane koji u Vinkovcima uspio upisati svoj APN kredit. Nakon toga je također i Marijan Pavliček iz Suverenista rekao da pa ne vrijede ista pravila niti za druge ljude koji su bliski HDZ-u, pa je rekao da je Klara Jandroković, kćer predsjednika parlamenta, također uspjela upisati založno pravo na svoj stan u Zagrebu, nakon što je Gordan Jandroković rekao da je to samo jedan od 743 slučajeva koji su uspješno riješeni za vrijeme ove krize i štrajka sudskih službenika. Prema vladajućima ovo nije zavidna situacija zbog toga što to traje predugo, međutim tvrde da ipak sudska vlast donekle funkcionira. Druga tema o kojoj će se raspravljati je ta plinska afera, takozvana u HEP-u, to bi trebalo biti sutra. E sad, vjerojatno su se vladajući nadali da će se sve obje afere malo, kako da kažem, rasplinuti preko ljeta. Međutim, i stajalište vlade je da je sve u redu, čvrsti su u tome, sami žele rješavati pitanja štrajka i HEP-a. E sad, koliko ova sjednica, sad si rekao kako su opisali to kako je predsjednik države Zoran Milanović sazvao sjednicu, koliko ona može utjecati na događaje s obzirom da u toj dvorani HDZ ima većinu? Da, pa ne može bitno, Saša. Naime, obično je procedura takva da vlast je u parlamentarnoj većini, odnosno premijer je taj koji u svojoj vladi na
sazivanim sjednicama donosi nekakve predloge zakona, pa zatim se u ovom zakonodavnom domu ti zakoni izglasavaju i onda postanu zbilja stvarnost u Narodnim novinama. Ovaj put je ipak jedna velika iznimka, budući da je predsjednik Milanović reagirao na to oporbeno pismo koje su mu saborski zastupnici bili poslali i rekli da je zbilja jako velika nužnost da se sazove izvanredna sjednica. Sjeli su u ove klupe, međutim problem je u tome što Andrej Plenković i dalje ima 77, odnosno 78, ovisi kako koje glasovanje bude, toliko ima ruku da prođu njegovi prijedlozi. Sada u ovom dopisu Zorana Milanovića stoji da bi Sabor trebao zaključiti dva zaključka što se tiče HEP-a i nefunkcioniranje sudske vlasti, kojom bi obavezao vladu Andreja Plenkovića unutar 15 dana da se taj problem doista riješi. Sad, po nekoj mojoj pretpostavci, moglo bi biti dva zaključka. Jedan od oporbe koji bi vladajući odbacili i neki drugi koji bi bio više po volji parlamentarne većine i da taj bude izglasan. Međutim, parlamentarna većina stoji uz Andreja Plenkovića, oni su mišljenja da premijer zapravo dobro vodi sve i preko svog ministra pravosuđa vezano za taj štrajk kojega pomalo lomi iscrpljivanjem. Naime, ti ljudi od početka ovoga tjedna za vrijeme provedeno u štrajku, ti svi sudski službenici i onako svoje male plaće za to vrijeme provedeno u štrajku neće dobiti. Bilo kako bilo, u nedjelju se očekuje glasovanje. Nakon tog glasovanja saborski zastupnici idu na zasluženi dvomjesečni odmor. Marine, hvala ti puno na javljanju i na informacijama.